Lucija Kusalić-Šajić nova je vodeća osoba Caritasa Dubrovačke biskupije. Na tu dužnost službeno je stupila jučer, te je položila prisegu vjernosti, kako je to uobičajeno pri preuzimanju crkvenih službi. Pa da, uključena sam u župni Caritas župe Svetog Nikole Cavtat, također bila sam član vijeća, upravnog vijeća Caritasa. A prijelaz se dogodio spontano, dogodio se eto poziv od biskupa i eto nekako smo razgovarali, vidjeli neke smjernice i ja sam zaključila da bi to možda bilo i dobar način prelaska, djelovanja na jedan drugačiji način nego što je to bio dosadašnji rad. Kusalić-Šajić odgovara i kako je protekao prvi radni dan na novoj dužnosti. Pa evo, dan je počeo 7.00 kao što je radno vrijeme Caritasa. Tu sam se sastala sa dosadašnjom ravnateljicom Sanjom Šanje. Upoznala sam se sa djelatnicima od koje mnoge zapravo od prije poznam. Također poznam jedan dio volontera i tako upoznala sam se pomalo sa ovim radom Caritasa. Bila je prisega i nakon toga smo nastavili s redovnim radom. Ističe kako će kroz svoj rad nastaviti osluškivati potrebe te razvijati projekte. Sanja je postavila visoko letvicu, to je sigurno. Nastavit ćemo pratiti rad definitivno i nastavit ćemo uvoditi neke novosti i dati neki svoj osobni pečat u svemu ovemu, u svojoj priči. Otkriva i gdje vidi Caritas Dubrovačke biskupije za 5 godina, točnije do kraja svog mandata. Pa vidim ga u novim projektima, u realiziranim projektima i vidim ga na način da se možda i više naši građani uključe u sam rad Caritasa, da se možda ta slika Caritasa, da tu dolaze samo nekakvi siromašni i potrebni, malo promijeni, jer Caritas može djelovati stvarno u svim područjima, društvenim, socijalnim, tako da gledat ćemo tu jednu sliku malo promijeniti Caritasa. Svakako je jedan od ciljeva privući nove ljude. Privući nove ljude, odnosno nove volontere, u smislu da realiziramo te neke projekte koji su nam u planu. Vidit ćemo ovisno projektu, ako nekoga prepoznamo da je dobar za taj projekt, naravno da ćemo ga pozvati da sudjelujemo možda s nekim umjetnicima grada, s nekim udrugama na izradi nekakvih, ne znam, recimo suvenira ili nešto tako. Uključiti različite segmente našega društva u neki rad naš, ovisno koji će biti. Inače, Lucija Kusalić-Šajić naslijedila je dugogodišnju ravnateljicu Sanju Šanje, koja se nakon 2 mandata služenja u Caritasu Dubrovačke biskupije odlučila za nove izazove u svom profesionalnom djelovanju.